Далі стара мати, це Олійника нова. A puše vjetar i nisu uopće agresivne, znači to znači da bi... A jesu agresivne, gdje su agresivne kako su mi izbori prije, samo nisu ove. Ove, ova košnica, da, ona druga je, ali ova nije. A kapljemet na pod, a će imat, znači, razlog što nisu ljute. Evo je matica, je stara. Aha, evo je, plava točkica, znači nisu je mijenjale. Šta li planiraju, ili matičnjaka? Pa, mi se čini da planiraju na, možda na tiku izmjenu, nešto ne znam kako to da nisu mijenjale. Da nisu više spremne za rojenje, možda se ga stavi. Da, a nemaju matičnjake? Pa ne izgleda vas da imaju matičnjake, nigdje nisam gledao ništa. Znači matičnjake nismo vidjeli. Matica je tu. Mrava ima, ko u priči. Da, nema pelu. Nema pelu. Slabo. Znači šta da ja tu nafrajem? Nafirim vam meda. Matica ići na pire gdje je na među. Ta matica ima skraćena krila, ali tako? Da. Tu gore, ovdje možda gore nosim nije. Znači dodali smo im polu nastava, vidi. Da. Ali matica je mi se čini dosta slaba. Tako da one bi morali ići na tijeku izmjenu. Ili bi bilo trebalo ići na rojenje. A nisu. Nisu išli na rojenje jer je slaba matica. Nisu, međutim nisu ni matičnjake napravili. Nisu slabo imaju peluda. Dobro, dali smo im polu nastavak i oni bi trebali donijeti, staviti meda, napuniti ga medom. Nose gore medu mjesto, na matica mjesto. Da, da dole matica može leći. Dobro. I to je to, vezano za tu košnicu, idemo dalje.